Europsko je tržište sve siromašnije domaćom robom. Uz to Europa nije u stanju stvoriti niti jednu prodajnu platformu kakve imaju i Amerikanci i Kinezi. Kinezi se čine nezaustavljivima, pa Europska unija poseže za carinama i raznim drugim barijerama kako bi barem usporila uvoz. Iako s Trumpovim prijetnjama Europi ni odnos sa SAD-om nije sjajan, je li carinska regulativa ipak pooštrena najviše zbog kineske robe? Te mjere su usmjerene na kompletan uvoz u Europsku uniju putem e-trgovine i njihov cilj je kako ekonomski, tako sigurnosni za potrošače. Ekonomske mjere očituju se u ukidanju oslobođenja od naplate PDV-a na pošiljke vrijednosti manje od 22 eura i pojednostavljene postupke carinjenja, pri čemu se naplata PDV-a odvija već prilikom kupnje. I to još od 2021. bez obzira na vrijednost pošiljke. Kada je riječ o carinjenju, za pošiljke poslane izravno iz treće zemlje, dakle i iz Kine, kupcu iz Europske unije, recimo iz Hrvatske, čija stvarna vrijednost ne prelazi 150 eura, na takvu se robu carina ne naplaćuje. Takvom se politikom nastoji ograničiti ulazak nekvalitetnih i nesigurnih proizvoda na tržište Europske unije. Što se tiče sigurnosnih učinaka za potrošače, tu u prvoj mjeri moramo shvatiti da roba koja dolazi iz Kine, koja se kupuje na daljinu putem e-kanala, uvijek imamo probleme s tom robom iz različitih aspekata. Prvo i osnovno, upitna je zdravstvena sigurnost takve robe, zatim upitno je udovoljava li takva roba normama koje vrijede u Europskoj uniji, a koje se odnose na sukladnost proizvoda. Zatim imamo krivo reklamiranje proizvoda, znači proizvodi ne odgovaraju određenim karakteristikama onome što je bilo prezentirano kupcu prilikom kupnje i na kraju imamo robu kojom se povređuju prava intelektualnog vlasništva. Ja rijetko kupujem za tolike iznose do 150 eura, dijelom i zato jer ne znaš kakva će ti roba doći, ne znaš kakva je kvaliteta proizvoda, kakvi su materijali korišteni, tako da meni je svakako 150 eura dosta, ipak su ti itemi koje tamo kupuješ puno jeftinije cijene i zapravo su to uglavnom neke sitnice. Kontrole carinskih službi uključuju provjeru uvozne dokumentacije, sukladnosti proizvoda, zabrana ili ograničenja za uvoz te fizičke preglede robe. Najčešće nepravilnosti uključuju lažno prikazivanje carinske vrijednosti, uvoz zabranjene robe i krivotvorina. No bez obzira na to što poreznim i carinskim nametima kineska roba poskupljuje, još uvijek je višestruko jeftinija od bilo čega što mogu ponuditi europski proizvođači, ako ih uopće ima. Iz Kine znam kupiti dijelom iz znatiželje, me zanima kakav će predmet doći za te sitne novce i hoće li uopće biti iskoristiv. A dijelom i zato što se stvarno može naći dobrih predmeta iskoristivih koji su relativno kvalitetni. Na primjer, sigurno neću kupovati objektiv od nepoznatog kineskog proizvođača s čudnog kineskog sajta, ali mogu kupiti jednostavan aluminijski okvir za kameru koji je praktički identičan onome koji mogu kupiti ovdje od poznatijeg proizvođača po višestruko većoj cijeni. Kako uvoz prije svega iz Kine rapidno raste, carinske su službe u svim članicama Europske unije morale prilagoditi svoje kapacitete i resurse kako bi s jedne strane osigurala provođenje propisa i zaštitu potrošača i s druge strane sustavom elektroničkog carinjenja ubrzala cijeli proces. Uz to sustav analize rizika putem unaprijed definiranih profila rizika za određene robe olakšava selekciju pošiljaka koje se podvrgavaju fizičkom pregledu. Dio kineskih proizvođača, europski carinski protekcionizam izbjegava otvaranjem podružnice unutar Europske unije. No kako zbog geopolitičkih igara cijene prijevoza skaču u nebo, a sve to plaćaju krajnji, dakle i europski kupci, jasno je da se izgubljena konkurentnost ne može graditi carinama. Ja bih rekao da i dalje količina uvoza iz Kine u porastu. Zabrane carine i razne druge regulative bez sumnje su pokušaj Europske unije da izgradi vlastiti kapacitet i održi konkurentnost. No da to baš i nije najpametniji put, potvrđuje najveći europski proizvođač automobila Volkswagen, koji je s uvođenjem dodatnih carina na električne automobile poručio kako će negativni učinci carina nadmašiti sve potencijalne koristi, prije svega za njemačku automobilsku industriju. U globalno uvezenoj ekonomiji, u kojoj svako ovisi o svakome, carine će oštetiti samo krajnje potrošače. Problem je što u Briselu još uvijek ne razumiju da bez razvoja vlastite proizvodnje i inovacija, Europska unija trajno gubi
gubi pozicije na globalnom tržištu.